Nisam uvijek bio najbolji brat. Ne da nisam volio Nathana. Jesam. Ali nakon što smo krenuli u srednju školu, nismo bili bliski. A do moje 30. živio sam na drugom kraju zemlje. On je postao netko koga bih nazvao za Božić i rođendane i nelagodno razgovarao s njim 10 minuta prije nego što bismo se odlučili završiti poziv. To se promijenilo prije nekoliko godina. Počeo me češće zvati i postalo je manje čudno. Nakon nekoliko tjedana počeo mi se više otvarati, pričati mi više o svom životu, svojim planovima i stvarima koje ga muče. Najveća briga bila moje zdravlje. Počeo je osjećati umor cijelo vrijeme, iako je jeo isto i brinuo se da dovoljno spava kad je umor započeo. Na početku sam se našalio da je to samo stvar starenja i on se nasmijao, ali mogao sam vidjeti da je dalje zabrinut. Na kraju je otišao kod liječnika, ali rekli su mu da je sve u redu, osim što je malo dehidriran. Dali su mu neke blage tablete za spavanje kako bi mu pomogle da se bolje naspava i predložili su mu da proba čak jogu. Svaka mu čast, isprobao je sve to i više, ali stanje mu je dalje bilo sve gore. Početkom prošle godine mogao sam vidjeti da je bio na kraju snaga, pa sam mu ponudio da dođem posjetiti ga. Prvo se opirao, ali na kraju mi je dopustio da dođem za vikend. Kad me pokupio s aerodroma, nisam mogao sakriti svoje iznenađenje. Imao je samo 35 godina, ali izgledao je kao starac. Kosa mu je bila prorijeđena i siva, a koža opuštena i blijeda. Vidio sam fotografije s njegovog 33. rođendana i izgledao je jak i zdrav. Vraćajući se do njegove kuće, mogao sam vidjeti skeletne grebene njegovih ruku i sitna zapešća, kako slabim hvatom drže upravljač poput obruča za spašavanje života, svaki put kad bismo stali, krenuli ili skrenuli. Kad sam ga upitao što nije u redu, što mi skriva, samo je slegnuo ramenima i odmahnuo glavom. Liječnici i dalje kažu da sam dobro, osim što sam dehidriran i premršav. Tvrdili su da previše vježbam, ali Mark, kunem se, nije istina. Nisam bio u teretani više od godinu dana. Suho se nasmijao. Preumoran sam. Samo sam ga gledao. Nate, ovo nije prekomjerno vježbanje. Trebaš posjetiti drugog liječnika. Ne želim zvučati paranoično, ali izgledaš jako loše. Kao da si puno ostario. Kad me pogledao, suze su mu bile u očima. Znam. Naravno da znam. Ali posjetio sam 5 liječnika i svi kažu da ne mogu naći ništa krivo. Kad ih uputim na svoj izgled, samo slegnu ramenima. Kažu da vjerojatno tijelo preopterećujem svojim režimom vježbanja. Progovorio je. Jedan od njih mi je čak sugerirao da je sve što mi treba odmor i malo boje za kosu. Namrštio sam se. Zar ne piješ dovoljno tekućine? Mislim, to može poremetiti tvoje stanje, zar ne? A kažu da si dehidriran. On je slegnuo ramenima dok je uzeo sportsku bocu sredine sjedala i progutao veliki gutljaj. Prije godinu dana počeo sam piti 3 litre vode dnevno. Sada sam skoro na 4 litre. Ništa ne pomaže. Možeš li se sjetiti još nečega što bi ovo moglo uzrokovati? Nathan je okljevao. Činilo se da je želio nešto reći, ali onda odustao i protresao glavom. Ne, ništa što ima smisla. Tada
ga nisam pritiskao. A kad sam ga pritiskao na putu natrag prema zračnoj luci, 2 dana kasnije, Nathan se opirao. Rekao mi je da cijeni moju zabrinutost i posjet, ali to je nešto kroz što će morati proći sam. Kada mi je mahnuo opraštajući se, na njegovom licu bila je tuga i strah, koji su me skoro natjerali da se vratim i prisilim ga da mi kaže o čemu razmišlja. Što mi nije govorio? Ali čak ni tada nismo bili dovoljno bliski da bih bio siguran da to smijem učiniti. Govorio sam si da ima pravo na svoju privatnost i da je najbolje što mogu učiniti biti mu podrška. Redovito sam s njim razgovarao, sve do trenutka kad su ga prije 2 mjeseca pronašli mrtvog u dvorištu. Rečeno nam je da je uzrok smrti srčani udar izazvan ekstremnom iscrpljenošću i dehidracijom. Nekoliko tjedana kasnije, dok sam pomagao svojim roditeljima da sortiraju sve Nateove stvari, pronašao sam pismo koje mi je napisao tjednima prije nego što je umro, ali ga nikada nije poslao. Razmišljao sam o tome da ga pokažem svojoj mami, ali odlučio sam da će to samo više uznemiriti ako sazna da mu je umirao već prije smrti. Kad sam došao kući, ponovo sam ga pročitao, nadajući se da će mi sada imati više smisla nego prva 2 puta kad sam ga čitao. Pisalo je: prije 2 godine sam se izgubio. Vraćao sam se s posjete roditeljima djevojke s kojom sam tada izlazio. Vidio sam ženu kako hoda uz cestu i zaustavio sam se do nje. Spustio sam prozor i pitao je kako doći do autoceste. Bila je prekrasna žena. Osmijehnula mi se i pitala mogu li je povesti. Gotovo sam pristao samo zbog njenog izgleda, ali onda sam oklijevao. Kako sam znao da nije opasna? Biti lijepa žena ne znači da me ne može ozlijediti ili ubiti. Pokušao sam zanemariti njezino pitanje i ponovo pitao da li zna kako doći do autoceste. Šireći svoj osmijeh, ponovo me upitala hoću li je povesti. Djelomice sam pomislio da mi sugerira da će mi reći kamo ako je odvezem. Djelomice sam mislio da mi se nabacuje. I unatoč mojim strahovima i činjenice da izlazim s Patricijom, osjećao sam jaku privlačnost prema njoj. Nisam želio biti takav tip. Ali to me nije spriječilo da razmišljam što bi se moglo dogoditi ako je pustim u svoj auto. Dakle, pristao sam. Rekao sam joj da i okrenuo se da otključam vrata. A kad sam se okrenuo natrag, nje više nije bilo. To me poprilično prestrašilo. Čak sam izašao iz auta i tražio je oko sebe, što je bilo glupo, ali nema veze. Nisam je pronašao kao ni nikog drugog. Nakon kruga oko auta, ponovo sam sjeo i nastavio voziti. Na posljedku pronašavši znak koji me odveo do autoceste i natrag kući. Noćne more su počele te noći. Snovi o trčanju po usamljenim ponoćnim cestama i maglovitim močvarama s teretom na leđima. Nešto hladno i tvrdo ležalo je preko mog jezika, vučeći me ovamo i onamo dok smo se provlačili između crnih grana. Mokro blato prskalo je po mojim nogama. Kad bih počeo usporavati ili osjećati umor, oštar potkoljenični udarac zabobi se u moja rebra. Tjerao me dalje dok mi topli dah odjednom prilazi i šapuće psovke u moje uho. Glas mi govori da sam proklet i da moram nastaviti trčati. Ako stanem, prokletstvo će me sustići i progutati me cijelog. Znam,
kako to sve zvuči, ali varijacije tog sna muče me gotovo 2 godine. Ne govorim liječnicima, jer kakva bi korist od toga bila. Mogao bih im odnijeti slike kad se probudim s blatom ili travom prekrivenim nogama i stopalima, ali samo bi rekli da mjesečarim. Ili još gore, da lažem i da želim pažnju, ili da imam neki mentalni problem. Htio sam ti reći, brate, ali bojao sam se da bi te to samo otjeralo kad smo se napokon počeli zbližavati. Ali ništa od toga više nije važno. Osjećam kako se vrijeme steže oko mene kao omča. Uskoro će sve završiti. I ne želim da bilo tko od vas bude u blizini kad žena počne tražiti novu noćnu moru za jahanje. Što više razmišljam o tome, shvaćam da ne trebam ovo pismo uopće slati. Mogu ga smatrati upozorenjem, ali ako te samo privuče da pomogneš svom jadnom, ludom bratu, kako te uopće štitim? Ne. Samo ću nastaviti živjeti što normalnije mogu. A kada bude sve gotovo, kada me više ne bude, nadam se da će i ona nestati sa mnom. Ako pronađeš ovo pismo kasnije, samo znaj da mi je žao što nisam bio iskreniji. Možda sam ipak samo lud. To bi imalo više smisla, zar ne? Ali na neki način ne mislim da jesam. Mislim da ona postoji. Jašenje postoji. I ako sam u pravu, samo moraš ostati podalje. Drži se podalje i pazi se. Volim te, mali brat. Noćne more su počele te iste noći. Prvo sam pretpostavio da je to samo moć sugestije. Moj mi pokušava objasniti moju tugu i čudnu priču koju sam pronašao u pismu, tako što će sve to izmiješati i prisiliti me da taj koktel pijem svake noći. Ali to se počelo događati noć za noći. Već 7 tjedana imam slične ružne snove o tome kako me jaši skoro svaku noć, a svakoga dana se budim oznojen, uplašen, iscrpljen. Umor je postajao sve gori. Na početku mogao sam ga zaustaviti s kavom i drijemanjem tijekom pauze za ručak, ali zadnjih nekoliko tjedana hodam kao zombi. Bolovi u zglobovima, bolovi u mišićima. Imam problema s fokusiranjem na bilo što dulje od nekoliko minuta. Ozbiljno razmišljam o odlasku liječniku i pokušavam odlučiti koliko im reći kad dođem. Nisam mislio da sam bolestan. I naravno da nisam vjerovao da me noću jaši neka vještica. Ali nešto se događalo. A ja trebam odgovore. Kao što se ispostavilo, prvi liječnik kome sam otišao bio je zubar. Zubi. Ovaj posljednji tjedan su me jače boljeli, ali kad sam se jučer probudio, zaboljeli su me kutnjaci na obje strane čeljusti. Morao sam platiti više da me brže prime, ali nije mi smetalo. Htio sam nešto poduzeti, makar to bilo sam popravak zubiju. Zubar je bio stariji gospodin, s pramenom bijele kose i malim srebrnim naočalama koje su mu skakutale na nosu dok je pregledavao moje zube i desni s ogledalčićem i pincetom. Lagano mršteći obrve, napokon se povukao i pritisnuo gumb kako bi vratio moju stolicu uspravno. Jeste li primijetili da u snu puno škrgutate zubima? Ja sam slegnuo ramenima. Pa možda. U zadnje vrijeme imam puno ružnih snova. Pa možda to radim nesvjesno. Razumijem. Nosite li noćni štitnik
Ili bilo što drugo u ustima dok spavate? Podigao sam obrvu. Ne. Mislite li da bih trebao? Proučavao me na trenutak. Možda. Ali siguran ste da ne spavate s nečim u ustima? Ili da li možda nešto ne žvačete tijekom dana? Nemojte se osjećati nelagodno ako to radite. Ljudi žvaču razne stvari. Polako sam odmahnuo glavom. Ne, stvarno ne žvačem ništa. Zašto? Na što ciljate? Zubar je izdahnuo i prekrižio ruke. Obično kada netko škrguće zubima noću, trošenje i oštećenje će izgledati na nekoliko načina, ovisno o obliku njihovih zuba, njihovih usta i čeljusti. I kako sve to skupa škrguće. Ali vaši zubi... Imate dijelove gdje primjećujem neuobičajeno trošenje, ali ne kao što bih očekivao od škrgutanja zubi. Podsjeća me na... Nasmijao se i zaustavio, protresavši glavom. Što? Osjećao sam kako me nadražaj i nervoza obuzimaju. Na što vas podsjeća? Izgledajući ozbiljnije, lagano je klimnuo glavom. Možda je glupo, ali dobro. Moj otac je bio veterinar i uzgajivač konja. Dugo vremena sam mislio da ću ja postati veterinar. I odrastajući, puno sam pomagao ocu s našim životinjama i onima koji su dolazili k njemu na liječenje. Jedna od stvari koje smo često viđali nazivala se trošenje uzde. Sada mi je srce luđački lupalo. Što je to? Ono što se događa kada jašite konja. Često mu stavljate metalne uzde u usta kako bi ga kontrolirali. Možda zvuči loše, ali nije okrutno ako se uzde koriste pravilno. No, s vremenom će metalne uzde trošiti zube gdje leže i trljaju se. To stvara mali nagib na obje strane, gdje najviše dodiruju zube. Nasmijao se. Naša usta su drugačija od konjskih. Ali kad ne bih znao bolje, rekao bih da ono što vidim u vašim ustima je trošenje uzde. To je isto područje na obje strane vaših zubi. I gore i dolje. Kao da ste zagrizli uzde. Pokušao sam progutati. To je tako čudno. Počeo je zapisivati bilješku. Pa, naručit ću vam štitnik za noć. To će vjerojatno pomoći. Pogledao me ponovo, nasmijavši se. Ako vas netko jaši, recite im da povremeno trebate odmor. Rekao je kroz smijeh. Osjetio sam kako mi se koža hladi, dok sam mu slabo uzvratio osmijeh. Pokušat ću, ali mislim da me neće poslušati.